Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi ovotjedni broj Hrvatskog glasnika saznaćete u narednim minutama. Poremećaji u procesu proizvođenja komunikacije istovremeno odražavaju se kao poremećaji u procesu konstituiranja društvenog identiteta. Drugim riječima, svako ometanje ili blokiranje demokratske, spontane i slobodne komunikacije onemogućuje proces samotematiziranja društva, onemogućuje društvo da kroz mrežu socijalne komunikacije odozdo stvara vlastiti identitet, da uči o samom sebi i da se samo korigira. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Čiki Čuki, igranje s Hatari, naslov je tjednog komentara iz Perati Mae Horvat. Jožef Savoj, dobitnik je odličja Pro Cultura Minoritatum Hungarije. Dame i gospodo, štovani prolaznici, uđite slobodno, danas kuća časti, uđite, uđite, mramorni od glazbe, pijani od sreće, uđite, uđite. Tako je zvučao poziv na početku trećeg mikrofona, kao i pjesma Mikrofon benda, a riječi su to moderatora i jednog od glavnih organizatora Andraša Handlera. Bili smo na prvom susretu hrvatskih pjevačkih zborova u Kačmaru. Olaski Hrvati posjetili su Vukovar, pišemo konferenciju o narodnim knjižnicama u Mađarskoj, o Hrvatskom narodnom danu u Anzabegu, a bili smo i na predaji nove hiže zdravlja u Petrovom selu. Izidor Horvat, Seržikom Kolarić i njegova sestra Jacinta Horvat sa svojim izabranikom Robertom Čerčićem proslavili su Zlatni pir u Nardi. Šeljinčani su gostovali u Grubišnom polju na manifestaciji Gradu s ljubavlju, a Kaniška hrvatska samouprava proslavila je 20. obljetnicu svoga utemeljenja. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet Radija Croatica, a ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu s dnevno svježim sadržajima. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi Hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika.